prijevoda i svih hodograma vezano uz upise. Kao što ste i rekli, dakle, predaja zahtjeva od strane roditelja trajala je od 24. svibnja do jučer, dakle, odnosno do ponoći, do 5.6. Sada se odvija unošenje, verifikacija i obrada zahtjeva u evidenciji, dakle, djece i onaj postupak koji je zapravo pravilnicima vrtića propisan, a koji se tiče postupka onda obrade tih zahtjeva. Objava rezultata od strane Grada Zagreba bit će 20. lipnja, tako da tad ćemo dati pune podatke koje vrijede u tom trenutku. Podsjećam da kod objave zahtjeva, znači 20. lipnja, onda postoji period za žalbe, rok, odnosno prigovore, dakle rok za prigovore će biti do 28.6. Nakon toga je onda nešto što možemo zvati bliže onoj konačnoj listi upisa. Puno smo već ovo proljeće o upisima govorili, znate da očekujemo i povećani interes roditelja, s obzirom da smo izmjenama mjere roditelja odgojitelja omogućili svim korisnicima koji ostaju u mjeri, dakle ostaju dok god su im djeca vrtićke dobi, da mogu također predati zahtjeve. Očekujemo i određene, dakle, nove izazove vezano uz izmjene zakona o predškolskom odgoju koji prednost daje djeci od 4+.